će biti Mostar? To pitanje ponovo aktualizirano ovih dana i na europskoj razini. Ali nismo zato tražili odgovore po europskim prijestolnicama, nego smo tražili odgovor ovdje u Mostaru. Mostar je glavni grad Herceg Bosne, treba da bude. Ko vlada u Tuzli, u Zenici? Ko gore vlada? Kakav umprkud? Moj sine, dragi. Ja sam samo za dobro, moj. Protiv ja nisam. Ja bi volio sve da bude dobro. Mostar je glavni grad Hrvatske Republike Herceg Bosna. Hrvatska demokratska zajednica Mostara, kao i Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine, to jest hrvatski narod Herceg Bosne, nijednog trenutka ne može dozvoliti da bilo tko ima vlast u glavnom gradu Mostaru izuzev hrvatskog naroda. Mi smo ispunili sve uvjete koje je tražila Europa od nas i ako se traži da sada i vlast damo nekom drugom, onda bi bilo u najmanju ruku normalno da se to isto traži od Srba u Banja Luci i od muslimana u Tuzli ili nekom drugom njihovom gradu. Mostar je glavni grad Republike Herceg Bosne i zato mislim da bi u Mostaru trebalo da budu glavni narod i vlast Hrvatska. Mostar pod upravom Europske zajednice, da ili ne, vaše mišljenje i stav? Skoro je središnji odbor na Širokom Brijegu u svojoj političkoj deklaraciji izričito kazao da je Mostar cjelovit grad kao glavni grad Hrvatske Republike Herceg Bosne. Ovo što nam najnovim prijedlogom vodi Europska zajednica, intimno, osobno osjećam kao jednu podvalu, jer Europa je slušao nedavno i Berlinski zid, a nama u našem gradu nudi ponovno jedan zid. Ja bih rekao kao neposredni sudionik u svih zbivanja koje se dešavalo u ovom gradu, jer sam bio pripadnik SDA, sada Muslimanske demokratske stranke, da je u ovom gradu Hrvatska demokratska zajednica nudila i na sve moguće načine da sa strankom demokratske akcije stvori jednu zajedničku vladu u ovom gradu koja bi bila 50% pripadnika muslimanske i hrvatske nacionalnosti. Međutim, zahvaljujući militantnom dijelu stranke demokratske akcije, to nije uspjelo. Stranka demokratske akcije sigurno će posebno na prostoru i teritoriji općine Mostar imati i povijesnu odgovornost zbog čega nije prihvatila takav jedan prijedlog Hrvatske demokratske zajednice. Zbog toga smo nedavno i na vladi Hrvatskog vijeća obrane općine Mostar izabrali rad stranke demokratske akcije na teritoriju općine Mostar. Znači li to da će biti Mostar samo hrvatski? Mostar će biti glavni grad Hrvatske Republike Herceg Bosne, ali jasno da u Mostaru će živjeti svi oni koji žive u Mostaru. U Mostaru i danas na slobodnom dijelu radi Slobodna muslimanska demokratska stranka i Srpska nacionalna zajednica. A naravno da nju ne vode Hrvati. Ovo je glavni grad Hrvatske Republike Herceg Bosne i ako bi tako je Europska zajednica gledala situaciju na našem terenu, onda bi isto tako trebala da i mi postavimo pitanje da i Banja Luka i Zenica, isto tako gdje je više nacionalna zajednica, da isto tako budu pod određenim protektoratom kao glavni gradovi Bosanske i Srpske Republike. Uz ova razmišljanja dodajemo i stav Srpske nacionalne zajednice koja se današnjim priopćenjem obratila domaćoj i međunarodnoj zajednici u kojem se kaže, citiram, ne možemo prihvatiti da naš glavni grad Mostar bude pod patronatom ili bilo kakvim nadzorom Europske zajednice. Duboko vjerujemo da će naša Hrvatska Republika Herceg Bosna biti ustrojena kao pravna država po najvišim standardima i dostignućima Europske demokracije. To je vidljivo iz njene temeljne odluke o osnivanju. Zar je pravično i pravedno, zaključuje Srpska nacionalna zajednica u priopćenju, da glavni grad jedne države, kakva je Hrvatska Republika Herceg Bosna, bude pod prismotrom spoljnog faktora.